Pozdrav svim učenicima drugih razreda. Danas je pred nama jedan zanimljiv zadatak. Učit ćemo množiti i dijeliti brojem 6. Na početku ćemo ponoviti. Na desnoj strani imamo brojeve, a na lijevoj strani zadatke. Trebamo pravilno spojiti. Cijelim će nas putem pratiti ova jedna buba Mara, koja će nam i dobro doći u rješavanju nekih zadataka. Što mislite zašto? Pa zbog ovih njezinih 6 nožica. Ali idemo najprije ponavljati. Zadatak nam kaže umnožak brojeva 6 i 5. Umnožak je rezultat množenja, znači 6 puta 5 je jednako 30. Količnik brojeva 12 i 2 znači količnik je rezultat dijeljenja. 12 podijeljeno sa 2 jednako je 6. Broj za 6 veći od 30, to je lako, zbrajanje za 6 veći, 30 plus 6 je 36. I na kraju ovo moramo spojiti, a zašto? Jer broj za 6 manji je od uzimanje, 30 minus 6 je 24. Ovdje sada na desnoj strani imamo samo dva broja, a zadatka su 4. Krenimo. Umnožak brojeva 10 i 6, to je lagano, 10 puta 6 je 60. Trećina broja 18, znači 18 podijeli s 3, to jedino može biti 6. Broj 4 puta manji od 24, znači 24 podijeli s 4, opet nam je rezultat 6. I na kraju petina broja 30, 30 podijeli s 5, i opet nam je količnik 6. Što još znamo? Kad smo učili množenje brojem 1, rekli smo da je 6 puta 1 6. Kad faktori zamijene svoja mjesta i 1 puta 6 je 6. Pa tako kad primijenimo pravilo zamjene mjesta faktora, znamo već i da je 2 puta 6 12, da je 3 puta 6 18, da je 4 puta 6 24, 5 puta 6 30 i na kraju 10 puta 6 je 60. Evo znamo već 6 zadataka množenja brojem 6. Idemo dalje. Evo sada nama naše bubamare. Kaže zadatak, na suncokret je sletjelo 6 bubamara. Koliko je nogu na cvijetu? Što znamo? Znamo da je 6 bubamara i znamo da jedna bubamara ima 6 nogu. Pa da vidimo, znači 6, pa još plus 6, pa još plus 6, još plus 6, plus 6, plus 6. Kako bi računali zbrajanjem? Znači 6 nogu plus 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6. Bubamara je 6, pa možemo zapisati 6 puta 6. I ako je 5 puta 6 30, sad smo ponovili, onda je 6 puta 6 36. I na cvijetu je 36 nogu. Idemo dalje. I mravi imaju 6 nogu. U koloniji je 7 mrava. Mrav ima 6 nogu. Koliko je nogu u koloni? Možemo opet zbrajanjem. Znači 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6 plus 6. Već smo se umorili zbrajajući, a skraćeno možemo napisati 7, znači puta 6 je jednako 42. I u koloni su 42 noge. Idemo sad na pčelice. Vrijedne pčelice također imaju 6 nogu. Znači prema košnici leti 8 pčela. Svaka pčela ima 6 nogu. Koliko je nogu na putu prema košnici? Možemo računati, znači 6 plus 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 6. Ili možemo skraćeno zapisati 8 puta 6 i to je 48. I dakle, na putu prema košnici je 48 nogu. Sada već znamo da je 6 puta 6 36. Znamo i da je 7 puta 6 42. Znamo i da je 8 puta 6 48. Možemo li onda izračunati koliko je 9 puta 6?
moramo pratiti višekratnike broja 6. Znači 36 plus 6 je 42, 42 plus 6 je 48, a 48 plus 6 će biti 54. I naučili smo sada sve višekratnike broja 6, pa ćemo ih još jedan put ponoviti. Idemo zajedno. To su 6, 12, 18 plus 6 je 24, plus 6 je 30, plus 6 je 36, pa sad imamo ovdje gore 42, plus 6 je 48, plus 6 je 54 i na kraju 10 puta 6 ili 54 plus 6 je 60. Pogledajte kako smo lako naučili množiti brojem 6. A sad nam je na redu suprotna računska radnja, to je dijeljenje. Za dijeljenje ćemo trebati pomoć množenja. Koji bi znači ovdje broj došao, koji broj podijeljeno sa 6 jednako 1? Možemo računati suprotnom računskom radnjem, 1 puta 6 je 6, pa je i 6 podijeljeno sa 6 1. 2 puta 6 je 12, pa je 12 podijeljeno sa 6 2. I dalje nam idu višekratnici broja 6. 18 podijeljeno sa 6 je 3, 24 podijeljeno sa 6 je 4 i 30 podijeljeno sa 6 je 5. I pozdravlja vas ova mala buba Marica. Idemo sada još računati. 6 puta 6 je 36, pa je 36 podijeljeno sa 6 jednako 6. Dalje će biti 42 podijeljeno sa 6 je 7, 48 podijeljeno sa 6 je 8, 54 podijeljeno sa 6 je 9 i 60 podijeljeno sa 6 je 10. Naučili smo i dijeliti brojem 6, a sada ćemo rješavati zadatke. Ovdje nam kaže zadatak koji broj moramo pomnožiti sa brojem 6 da bismo dobili 42. Možemo si pomoći suprotnom računskom radnjom. 42 podijeljeno sa 6 je jednako 7. 6 puta koji broj je jednako 36? To je lako. 6 puta 6 je 36. Koji broj moramo podijeliti brojem 6 da bismo dobili 8? Možemo računati množenjem. 8 puta 6, sad smo rekli kad smo množili broj nogu pčela, da je 8 puta 6 48, pa je 48 podijeljeno sa 6 8. 18 moramo podijeliti s kojim brojem da bismo dobili 3? Možemo si pomoći ovako. 18 podijeljeno sa 3, danas dijelimo brojem 6. Pokušat ćemo i ovo. Imamo znak jednakosti i moramo paziti da nam lijeva i desna strana budu jednake. Izračunamo najprije ovo. 8 puta 2 je 16. Koji broj ovdje moramo staviti? Koji broj puta 4 je 16? Ili 16 podijeljeno sa 4 znamo da je 4. I sad su nam lijeva i desna strana iste. Ovdje računamo prvo desnu stranu. 6 puta 4 je 24. 3 puta koji broj je 24? Pomažem si, 24 podijeljeno sa 3 je 8. I sad su nam lijeva i desna strana iste. 32 podijeljeno sa 4 je 8. Znači 8. Koji broj mora, znači kako doći ovdje do broja 8? Možemo množenjem. 8 puta 6 smo sada rekli da je 48. Ovdje gledamo prvo lijevu stranu. 30 podijeljeno sa 6 je 5, a ovdje 20 podijeljeno s kojim brojem je 5? Ili možemo reći 20 podijeljeno sa 5, to već znamo da je 4. I sad su nam opet lijeva i desna strana iste, 5 i 5. Možemo sada računati zadatke sa više računskih radnji. Ovdje imamo zbrajanje i množenje. Znamo ako su zadacima množenje, dijeljenje, zbrajanje i oduzimanje. Najprije množimo i dijelimo, a zatim zbrajamo i oduzimamo. Pa najprije moramo ovo izračunati, a ovo prepisati. Pa bi zadatak glasio ovako. 6 plus prepišem,
9 puta 6 je 54, sad smijem zbrojiti, 6 plus 54 je 60. Ovdje imamo oduzimanje i dijeljenje. Prvo dijeli, oduzimanje prepiši. Znači 10 minus 6, sad smijem oduzimati je jednako 4. Ovdje imamo tri računske radnje. Množenje, oduzimanje, dijeljenje. Prvo moramo množiti i dijeliti, a znak minus prepisati. Pa 4 puta 6 je 24, minus prepisujemo. 25 podijeljeno sa 5 je 5, sad smijemo oduzimati i 24 minus 5 je jednako 19. Još malo zadataka. Ove zadatke treba pažljivo čitati. Kaže zadatak, količniku brojeva 66 dodaj umnožak brojeva 3 i 6. Količnik je rezultat dijeljenja, znači 60 podijeljeno sa 6, dodaj je znak plus, tako je, i umnožak je 3 puta 6. Zadatak bi bio ovakav, znači 60 podijeljeno sa 6 je količnik, dodaj umnožak. Najprije moramo množiti i dijeliti, znači 60 podijeljeno sa 6 je 10, plus moram prepisati, 3 puta 6 je 18, sad smijem zbrajati i 10 plus 18 je 28. Broj 12 uvećaj za količnik brojeva 12 i 2, znači 12 uvećaj 12 plus i količnik je 12 podijeljeno sa 2. Najprije moram 12 plus prepisati, pa dijeliti, 12 podijeljeno sa 2 je 6 i 12 plus 6 je 18. Pri kraju smo po jedan malo laganiji zadatak. Baka želi pravilno podijeliti 42 kiflice svojim unucima. Unuka je 6. To nam je poznato. Koliko će svaki unuk dobiti, računamo dijeljenjem jer baka želi dijeliti. 42 podijeljeno sa 6 je 7 i svaki će unuk dobiti 7 kiflica. I za kraj jedan malo teži zadatak, idemo ga pažljivo pročitati. Šestinu broja 6 uvećaj za peterokratnik broja 7. Od dobivenog broja oduzmi trećinu broja 21. Koliko informacija, ali savjetujem idemo po redu. Najprije ćemo zapisati šestinu broja 6. To je 6 podijeljeno sa 6. Uvećaj za, to je plus. Peterokratnik broja 7, znači 5 puta 7. Od dobivenog broja oduzmi, znači minus, trećinu broja 21, 21 podijeljeno sa 3. Uvijek tako možete zadatak čitati dio po dio, najprije cijeli pa dio po dio i pravilno ga postaviti. Imamo sve četiri računske radnje, najprije moramo množiti i dijeliti. Pa je 6 podijeljeno sa 6, 1, plus moramo prepisati, 5 puta 7 je 35, minus moram prepisati i 21 podijeljeno sa 3 je 7. Sad imamo samo zbrajanje i oduzimanje, pa računamo redom kako piše. 1 plus 35 je 36 i minus 7 je jednako 29. Evo kako smo lako riješili i teži zadatak. Treba dobro čitati i misliti. Koliko smo već danas toga naučili, koliko već toga znamo. Vesele se s nama i ova vesela buba Mara, i vrijedni mravić, i vrijedna pčelica. Sad je pred vama vrijednima zadatak učiti, množiti i dijeliti brojem 6, pa ćemo onda rješavati još puno, puno zanimljivih zadataka. Bravo za sve! Drugaši, pozdrav!